Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio nakon sastanka sa afričkim liderima u Sankt Peterburgu kako Moskva ne odbacuje mirovne pregovore, ali da je u ovom trenutku nemoguće da se oni sprovedu, podsjećajući javnost na poteze ukrajinskih vlasti nakon ruskog povlačenja iz Kijeva prošle godine. Nakon što je ugostio afričke lidere u ovom ruskom gradu, ruski predsjednik je održao govor u kojem se osvrnuo na afričke i kineske mirovne inicijative i objasnio je kako one mogu služiti kao podloga za dalje razgovore. Ipak, Putin ističe kako za sada ne postoje uslovi za tako nešto. Ukrajinska vojska je u ofanzivi, napadaju i sprovode veliku stratešku ofanzivnu operaciju. Ne možemo prekinuti vatru kada smo napadnuti, rekao je Putin. Ističe kako Rusija ostavlja šansu da se vrati mirovnim pregovorima. Nismo ih odbacili. Da bi ovaj proces počeo, potrebno da postoji saglasnost sa obe strane, rekao je ruski predsjednik. Inače, na sastanku sa afričkim liderima Putin je izjavio i kako je Rusija prošle godine povukla vojsku iz oblasti Kijeva jer je to zatraženo kako bi se potpisao mirovni sporazum. U suštini, dogovoren je nacrt ovog mirovnog sporazuma, ali nakon povlačenja naših trupa iz blizine Kijeva, što je od nas zatraženo da stvorimo uslove za zaključivanje konačnog sporazuma, vlasti Kijeva su odbile sve prethodne sporazume, rekao je Putin.